I sad nekako se ova priča koju ćemo sada pričati možda čak i nadovezuje na ovu vest od malo pre. Dakle, možete da zamislite da Jan Fleming, Agata Kristi, recimo Dal više neće biti isti. Rečnik Jamesa Bonda, Poirota, gospođice Marple, Čarlija iz fabrike čokolade biće promenjen u skladu sa novim vremenom. E sad šta oni kažu? Originalna dela napisana su između 1920. i 1976. godine, a nova izdanja uređena tako da ne sadrže potencijalno neprikladan jezik, uključujući uvrede i upućivanje na etničku pripadnost, posebno za likove koji nisu iz Velike Britanije. U kakvoj to demokratiji danas živimo ako bi trebalo da prekrajamo jezik i rečnik iz prošlosti? I ko to uopšte i zašto radi? Gde će nas odvesti ta politička nekorektnost? Kakav bi roman o ovome napisala danas možda neka Agata Kristi? A šta bi rekao na sve to James Bond? Moja gošća ovoga jutra je profesor dr. Zorica Tomić, kulturolog i profesor na Filološkom fakultetu. Dobro jutro i dobrodošli. Mnogo vam hvala što ste došli da pričamo na ovu temu. Ovo je inače vest koja se pojavila juče ujutru. Mi smo bili iznenađeni da li je moguće da neko sada izbacuje razne reči, pomenućemo tokom ovog razgovora, ali da li je uopšte moguće da neko prekraja bilo čije autorsko delo? Vi ste postavili nekoliko važnih pitanja. Prvo, da li je moguće? Da, moguće. Mi živimo u jednom totalno nenormalnom, ludom vremenu u kojem, po mom mišljenju, je najfunkcionalniji princip perverzije. Što znači perverzija? Sve se izokreće naopako. Druga stvar koju ste otvorili ovim vašim pitanjem je takozvani koncept političke korektnosti. Šta je politička korektnost? To je u stvari jedan novo izmišljeni institut, aparat za disciplinovanje naroda. I zapravo, ako nam danas zabranjuju reči, to nije ništa drugo nego samo modernizovana verzija onoga što je u srednjem veku bilo poznato kao Index Librorum Prohibitorum, indeks zabranjenih knjiga. Sada imamo Index Verborum Prohibitorum, indeks zabranjenih reči. Cela priča oko političke korektnosti je danas dokaz da je Orvelova 1984. godina bila smešni, gotovo strip u odnosu na katastrofalnu stvarnost u kojoj živimo. I zapravo, a vi me prekinite, neću. Cela stvar pokazuje, cela ta stvar sa političkom korektnošću pokazuje nešto što ja inače i svojim studentima govorim. Moć se najpre pokazuje u jeziku. I disciplinovanje jezika je najviši oblik pokazivanja moći. Dakle, takozvani jaki subjekt, onaj koji može da kontroliše jezik, da ustanovljuje standarde oko toga šta je dobro, a šta nije dobro, šta je potrebno, a šta nije potrebno, je u stvari onaj subjekt koji ima moć. Dakle, pitanje za nas, za vas, za mene, za vaše gledaoce je ko su ti inicijatori? Ko su ti velikani koji su smislili da nešto treba staviti, da tu vrstu mera treba staviti u pogon, posebno kad su u pitanju umetnička dela. I dakle, mi možemo da kažemo to pripada nekakvoj agendi novog svetskog poretka ili ko zna kakvim bednim birokratama koji žele da slede tu liniju koja nam se permanentno otvoreno ili prikriveno nameće. Ali zapravo u tome je sadržana još jedna stvar koja je vrlo ozbiljna, a to je, pazite, to je engleski termin apropriacija, prisvajanje. Oni nama su zapravo oduzimaju jezik. Ti koji hoće da nas disciplinuju, da nas nateraju da neke reči koristimo, neke reči da izbacimo i šta na taj način žele da postignu. Pošto su mišljenje i jezik u najdirektnijoj povezanosti, žele zapravo promene nekakvu našu matricu. To je najstrašniji vid terora u simboličkom smislu. Niko nas neće juriti, ali čim nas neko obavezuje na nešto, to već znači da se od nas očekuje da se prilagodimo tim novim standardima. A u stvari, koliko je opasno i koliko će to naljutiti one koji su živi autori Jer svojevremeno je autor dečijeg bestsellera, ovo što sam i navela, po kojem je snimljen film Charlie i fabrika čokolade, napisao. Dakle, govorimo o Dalu. Dakle, ako izdavači promene samo jednu zapetu u nekoj od mojih knjiga, nikada od mene više neće dobiti ni jednu reč. A kada odem, ako se to desi, poželeću da ih moćni tor zvekne jako po glavama ili će im poslati velikog krokodila da ih izglođe. 30 godina posle njegove smrti izdavač menja rečnik, tako da u novom izdanju Čarlija i fabrike čokolade, dakle, glavni junak koji jede čokoladu, sada je samo, a on je pisao proždrljivo jede čokoladu, on je sada samo ogroman, umjesto neverovatno debeo, kako je tamo pisalo. Dakle, nije gospođa Tvit više, kako piše, ružna i zverska, nego samo zverska. Dakle, ovo menja suštinu jednog dela. Naravno, politička korektnost... A zašto ne smemo reći da je neko u umetničkom delu, da je neko ružan? Ne razumem. Ma čekajte, pa nećemo se valjda baviti budalaštinama, ali ono što jeste ozbiljno stvar ovde, što politička korektnost nas tera da odustanemo od nazivanja stvari svojim imenom. I umjesto toga nude nam neke druge formule koje bi trebalo da zaštite te neke na koje se odnose. Zapravo, i time ste u stvari i počeli ovaj razgovor, to mi se jako dopalo. Vi ste stavili u pogon reči demokratije. Reč demokratija. Zapravo, politička korektnost, po mom mišljenju, krajnja granica, to je tačka u kojoj se koncept liberalne demokratije pervertira. Jer šta je u stvari politička korektnost? To je samo sofisticiran naziv za cenzuru. Ali pazite, pitanje je ko su cenzori? Zašto se danas cenzurišu te reči? I cenzurišu se naravno zato da bi se učinilo normalnim ono što je prethodno bilo smatrano nekim izuzetkom. Dakle, šta hoće da nam se normalizuje? Nešto što sve kulture tokom svoje istorije su markirale na određeni način kao nešto što je manje ili više poželjno. Ta ideja o normalizaciji svega, izbacivanju reči ružan ili izbacivanju reči debeo, zamenjivanjem nekim floskolama, u stvari izbegavanje da se stvari nazovu svojim imenom i to je zapravo... Razumem, ali koja je razlika? Evo, jezički mi objasnite. Ako je neko debeo i vi mu kažete debeo si ili mu kažete ogroman si? Pa razlika je nikakva. Uvek je u pitanju zapravo to koju konotaciju daju određene reči. Pazite, politička korektnost na kraju završava u teškom humoru. Niko normalan se s tim više ne može saglasiti, čak i oni koji taj reči koriste. Da, i kada... Mislim, pa počelo je u Srbiji, da vas podsjetim. Niko više nije bio kriminalac, nego su postali kontroverzni biznismeni, je li tako? Jer smo s tim živeli od 90-ih. Prema tome, ovo nije ništa novo. Radikalizovano je u tom smislu da se umetnost cenzuriše zarad nekakve lažne slike o tome kakvi treba da budemo, a ne priče o tome kakvi zapravo jesmo. Pa jeste, ali dakle, jel ćemo onda, ako čitamo te prepravljene knjige, u stvari teže razumeti i 50. i 60. i 90. godine tim rečnikom iz 2022. 23. Pa da vam kažem, ja mislim da cela ta priča o političkoj korektnosti, osim što služi disciplinovanju i druga stvar, treba čitati Fukoa, disciplinovanju, odnosno nadziranju i kažnjavanju, služi između ostalog još jedne stvari, zaglupljivanju ljudi. Znate, ako vi ne kritički prihvatate ono što vam se sa neke instance natura kao standard, vi onda postajete samo jedan broj u nekom ogromnom kvantumu mase ljudi koji nisu sposobni za kritičko rezonovanje. Jeste, ali neko će reći, pa ti Britanci koji su nekada bili moćni, oni su i tekako kritikovali i rugali se ostatku sveta, a i svoje moći su mogli da plasiraju dela njihovih umetnika, da bi oni tako vladali, imali kolonije i tako dalje i tako dalje. E mi sad želimo da ispravimo istoriju i neće više ti Britanci biti najbolji u svojim knjigama, nego ćemo ih napraviti da budu, jel, isti kao i mi svi ostali. A mislim da nije stvar u tome. Mislim da jeste u pitanju neka vrsta takozvanog ispravljanja nepravde, je li je u ovom simboličkom smislu, ali to dovodi do vrlo, to se pervertira u nešto što je sasvim suprotno tome. Znate, ako vi sedite, znači, zaštititi manjinu, ali kako? Na koji način? To jeste demokratski princip, je li, da većina mora da vodi računa i o manjini, ali ako sada ta manjinska prava postanu dominantna, šta će da rade ovi drugi? Šta će da radi većina? Da, pa jeste ovo. Dakle, sad smo krenuli od dečijih. Ajmo na Agatu Kristi. Dobra. Je li to umetnost, Agata Kristi? U nekom smislu sigurno jeste. Pojam umetnosti je rastegljiv. Popularna umetnost svakako jeste. Jeste umetnost. Dakle, 10 malih crnaca, to je promenjeno u Ne ostani jedan. U revidiranoj verziji zbirke Poslednji slučajevi gospođice Marple i dve druge priče, reč domaći zamenjena je izrazom lokalni, dok je ljutitog sudiju sa njegovim indijskim temperamentom zamenio opis njegova ćud. Dakle, onda odlomak koji opisuje slugu kao crnog koji se ceri je izmenjen, pa sluga sada samo klima glavom, bez referencije ikakvih na rasu. Izbačeni su i termini orijentalni, ciganski, dok je iz romana, recimo, Tajanstveni događaj u Stylesu izbačena rečenica u kojoj Poirot za jedan lik u knjizi kaže da je Jevrejin, naravno. Da vam kažem, na osnovu svih ovih primjera koje ste dali, mi vidimo da jezik je u stvari fenomenalna platforma da se proturi nova ideologija. A ko tu novu ideologiju proturi? Da vam kažem, oni peru svoju istoriju i svoju savest, ali na jedan način koji je u stvari potpuno pogrešan. Smešan. On je potpuno smešan, neprihvatljiv i tako dalje. Vi ste malo pre kada ste citirali onoga autora koji je rekao neće im dati ni jednu reč. Ne treba zaboraviti, mi živimo u doba neoliberalnog kapitalizma gde je logika tržišta i koncept profita apsolutna vrednost koja zamenjuje sve ostale vrednosti. Prema tome, šta će da se desi ako on kaže neću da vam nijednu reč? Pa odlično, nemoj. Pa mislim, sad ne mora niko od njih, je li tako? Razumete? Dakle, mi ako se borimo za očuvanje pameti, mogućnosti da ipak pronađemo smisa u ovom haotičnom i entropičnom svetu, moramo između ostalog da postavljamo i ova pitanja. Jeste, ali isto tako smo postavljali pitanja, nedavno smo prekrajali Disneya. Mislim, mi stalno nešto prekrajamo, mi stalno objašnjavamo da sve što je bilo ne valja i to što je neko uradio nije dobro, bez obzira na to da li se to nama sviđa ili ne, i sad ćemo mi da idemo dalje, nećemo to da ukidamo, jer kao nismo cenzori, jer tako mi živimo u doba demokratije, ali ćemo malo da ga modifikujemo. A da vam kažem, svaka ta modifikacija jeste vid cenzure. Užasno je to što sada, gledajte, kad govorimo o cenzuri, kad ste mi već dali priliku, to je jedan vrlo kompleksan fenomen. I on se zapravo temelji na dvema dijalektički povezanim instancama. Jedna je kontrola, a druga je zabrana. A šta znači zabrana? Zabrana podrazumeva i da nešto drugo vam je dopušteno. Pa pazite, politička korektnost je krenula sa tom kao soft varijantom, finom, kao ovo je preporučljivo, a iza toga što je preporučljivo stoji u stvari nešto što je mnogo opasnije. To je zabrana i to je upravo tačka na koja je već pala liberalna demokratija. Liberalno društvo, odnosno koncept te demokratije. Zašto? Zato što se upravo temelji na nečemu, na opozivanju nečega što je temelj demokratskog društva, građanskog društva, a to je sloboda govora. To ne znači, naravno, ali vidite, sa internetom je došlo do otvaranje Pandorine kutije, je li tako? Pošto je tamo svako pozvan da se iskaže, da kaže šta misli i tako dalje. Ali to sloboda govora? Ne, pa to je opet perverzna varijanta slobode govora, jer nema društva bez standarda. Sa internetom, kad smo dobili to globalno društvo, mi nemamo ni jedan, kako bih rekla, reper. Sve je mogućno i sve je dozvoljeno. I to je ono što je loše. Ali neko će reći standardi jednako cenzura, jedan oblik cenzure. Ne, standardi, pa dobro, ako bismo slušali Freuda, to jeste neka vrsta ograničenja, ali nekakvih ograničenja koje se tiču naše mogućnosti da živimo zajedno s drugima. Sad, šta je uvredljivo? Razumete? Nekome je uvredljivo da mu kažete da je žena. Jer hoće da bude identifikovan kao profesionalac, profesionalkinja, šta god. Znači, mi vidimo jedno silovanje jezika u gotovo svim aspektima našeg života i samo je, ja mislim da je samo tu stvar u tome što čim se nešto nasilno sprovodi, prirodna reakcija je otpor. Pa jeste, mi imamo otpor prema tom novom jeziku koji je ustanovljen. Uvek je to tako. A je li to pametno što imamo otpor? Apsolutno. Ili, mislim, dakle, jel sam ja, jeste vi profesorka? Ja sam profesor. I profesorka sam. Ja ne pravim nikakvu razliku, mene ne vređa muško ime, odnosno taj je muški rod. Ali ćemo pogrešiti ako vam kažemo da ste profesor? Nećete pogrešiti, to je vaš izbor. Ja se ne bunim i jedno i drugo mi je. Da, ali mislim po pravilima, jer ja sam pričala i nekoliko puta ovde u studiju, meni su objašnjavali da ću pogrešiti. Da po novom pravopisu ću pogrešiti. Pa dobro, sad pitanje je kako se pravi taj novi pravopis i sa kojim, šta su ugaoni kamenovi, je li, oko pravopisa. I da li je to stvar pravopisa ili je stvar nečeg drugog, što takođe jeste u temelju svakog jezika. Kada se kaže, eto, to je u neko vreme, ne znam, pred 20, 30, 40 godina ste vi gledali te Disneyjeve filmove, ne znam, da ih ne nabrajam, Dumbo, Maza i Lunja, Mačke iz visokog društva, Knjiga o džungli, dakle, i ispred tih filmova već nekoliko godina stoji upozorenje, što je potpuno neverovatno. Dakle, ovaj program sadrži negativne prikaze ili loš tretman ljudi ili kultura. Ti stereotipi su bili pogrešni tada, a pogrešni su i sada. I umjesto da odstranimo ovaj sadržaj, mi želimo da priznamo njegov štetan uticaj, da učimo od njega i započnemo diskusije koje će stvoriti inkluzivniju budućnost. Mislim, sad hoću da vam kažem, ne treba da polemišemo da smo mi odrasli u normalne ljude ili u kakve god ljude gledajući iste te crtače, ali na šta liči da ovo stoji ispred... Prvo, je li ovo neko dete razume? To nije namenjeno deci, nego je namenjeno nekoj drugoj instanci koja odobrava distribuciju i emitovanje tog programa. Da postoje određene vrste stereotipova koji su bili primereni ovom zapadnoevropskom misaonom krugu, to je apsolutno tačno. Da li se protiv stereotipova možemo boriti parolama i ovakvim akcijama? Ja mislim da ne. Ja mislim da se možemo boriti na neki drugi način, kreiranjem sadržaja koji će na drugačiji način da prikažu ono što mislimo da je važno. Samo što, eto, ponovo se vraćamo na pitanje o tome ko je jaki subjekt, ko će da nam dozvoli. Pa pogledajte kakvi su bili stereotipovi o Srbima. Je li tako? U poslednjih 20 godina, najstrašniji. Sa šta bi trebalo? Da mi zahtevamo da na svim filmovima koji su prikazivali Srbe kao kvariše u ovom idiličnom evropskom prostoru. Šta treba mi da tražimo nešto? Ne. Pa stvar je u tome da nekakav istorijski tok i okolnosti će se promeniti i ti stereotipovi će po prirodi stvari morati da se krune, da se osipaju. Jeste, ali kada doživite neku nepravdu, ne možete vi ceo narod da... okarakterišete na jedan način zbog loših politika za koje je deo tog naroda glasao. Znači, aj sad da ne ulazimo u to, ali i osetite potrebu da kao Srbin kažete nemojte snimati filmove u kojima je svaki Srbin diler droge, ubica, ratnik i tako dalje, loš lik. Da, ali kome ćete vi to da kažete? Pa ne znam. To je prosto nemoguće. Ja samo hoću da kažem jednu stvar, da predrasude o drugima, one su uvek o drugima. I to je suština, predrasudno mišljenje. Znači drugi, zato što nije isti kao ja. Kako mogu da preživim tu ideju o razlici? To je čista filozofija, eto, prosto da vam kažem. Mogu da je preživim ili tako što ću da ga učinim sličnim sebi ili tako što ću da ga učinim radikalno različitim. Dakle, kategorije sličnosti i razlike su takođe dijalektički spojene. Znači, ako ga učinim sličnim sebi, taj je onda, samo što je to strašna jedna filozofija koju imamo kod Karla Šmita u njegovoj teoriji filozofije i politike. To je ta koncept istorodnosti. Kao ako smo iz istog legla, sve je okej. Dakle, ne radi se o tome, nego se radi o jednom mnogo dubljem mehanizmu koji zapravo proizvodi stereotipove. E sad, stereotipovi po prirodi stvari uvek pogrešno govore o drugom, ali stereotipovi su nam i neka vrsta pokazatelja. To su nekakvi naši znaci na putu kojim se krećemo. Sad, jedina stvar koja je bitna, i zato mislim da je važno što ste otvorili ovu temu na svojoj televiziji, jeste da makar jednom minimalnom procentu ljudi, ovo o čemu nas da je sada razgovaramo, padne na pamet da nastave da misle. Znači, jedini posao je da se razvija ta kritička dimenzija, sposobnost svakog čoveka da kritički misli. Dakle, pa samim tim i da kritički se orijentiše prema predrasudama, prema ovom novom govoru političke korektnosti. Izvinite, samo još ovo da kažem, da zabavim gledaoce. Ima u Orvelove 84. i genijalan je naš prevod. Kaže, taj sistem super kontrole koji je razvijen u tom negativno utopijskom okruženju o kojem piše Orwell je toliko moćan da može čak i misli da vam snimi. I kaže, reagovat će veliki brat i na svaku zlo misao. Pazite kakav divna reč koja govori o tome da niste u matici, da mislite drugačije. Zato ja pozivam sve vaše gledaoce da rade na projektu zlomišljenja, jer će tako naučiti da kritički rezonuju i da se kritički odnose ne samo prema ovim nakaradnim formulacijama na koje nas obavezuje agenda novog svetskog poretka, nego i da kritički rezonuju o svim pojmovima i kategorijama koje uzimamo zdravo za gotovo. Divno ste završili. Hvala vam. Mnogo vam hvala što ste došli. Da shvatimo da nismo poludeli, pošto mislimo da ovo nekako nije normalno.